I poštovani gledatelji, evo nas sada, dakle, prije samoga početka drugoga dijela. Tim povodom u našem studiju Gillette Carnival Snowboard Sessiona imamo i predsjednika ovogodišnjega žirija, to nam je Matija Dukić. Evo, srdačan pozdrav i dobrodošao u naš studio. Pozdrav. Evo, vidjeli smo samo natjecanje u onom prvom dijelu, pa evo spomenemo samo još jedan puta. Naravno, bilo je dosta zanimljivo i zahtjev u biti svih njih 17 pratiti kako je to izgledalo. Tako je, svi su išli i svako je išao jedan za drugim, vrlo je sve se brzo odvijalo, dobri su trikovi bili, ali odabrali smo najboljih 8 koji su prošli u finale. Odlično, evo sada će nam uskoro krenuti i druga vožnja, pa ćemo evo pogledati samu drugu vožnju. Evo, molimo iz režije dakle, da nam puste i idemo malo iskomentirati drugu vožnju i pogledati svih njih osmoricu, evo kakvi su bili, što je bilo najbolje i što je bilo najteže. Ko ide prvi? Evo ga Baži Takač iz Austrije, lani također bio na postolju. Jedan od favorita, može se reći, današnjeg natjecanja, definitivno. Odlično, znači u ovom drugom dijelu vožnje trebamo spomenuti da je u drugom dijelu 2 puta se odvijalo drugi dio. Tako je. Najprije smo krenuli sa četvrtfinalom, ali su onda svi natjecatelji su bili vrlo blizu i svi su htjeli da se to ponovi, te smo svih 8 su vozili kako bi se kroz pola sata kristalizirali najbolji rajderi i najbolji trikovi za postolje. Odlično, znači nije se moglo nikako doći do prva 3 natjecatelja s obzirom su bili svi podjednako dobri. Tako je. Stvarno su bili trikovi na jako visokom nivou. Znači nakon toga slijedio dogovor svih natjecatelja i vas kao žirija i nakon toga došlo do zaključka da je najbolje da svi idu pola sata bez prestanka dolje kako ko stigne. Tako je, pola sata. Svi voze, rade trikova koliko god stignu i ocjenjuju se 4 najbolja trika od svakog bordera i onda se dobije konačni poredak. Evo sada vidimo i Rudi Anda nam se spustio dolje, on je iz Austrije. Tako je, on je iz Austrije već 3. put ovdje, već domaći naš dečko. On je ušao kao 8. u finale, ali mislim da isto ima trikova za napredovati u finale. Odlično, oni su morali, dakle, evo, kako vidimo, trčati sada gore cijelo vrijeme, pa to je stvarno zahtjevno. Pa vidjeli smo, Rudija konkretno u kvalifikacijama je vozio bez majice koliko se oznojio i ugrijao, iako je bilo jako hladno tokom cijelog dana. Evo, Erik Harc iz Slovenije, nažalost, pao, ali dobre trikove radio po cijeli dan. Odlično. Tu nam je bio i hrvatski predstavnik, jedan među njima osmoricom, o kome se radi? Vid Barić, tako, on je jedini od hrvatskih predstavnika prošao u finale i to vrlo dobar bio u kvalifikacijama drugi, tako da očekujemo da nastavi dobru vožnju u finalu, iako je konkurencija velika, ali hrvatsko postolje je moguće po prvi put na Carnival Snowboard Sessionu. Sada gledamo. Baži Takač opet iz Mađarske. I sad gledamo crk. Nate Ferjan iz Slovenije, vrlo dobar u kvalifikacijama također, mislim da je već isto 3. put ovdje. Evo ga, Pejman Lofti, drugi Mađar. Vojtek, nažalost pao, on je prošlogodišnji pobjednik, bio u prvim kvalifikacijama i očekujemo dobar rezultat od njega. Jedan od najboljih rajdera u Europi u ovim elementima definitivno. Tim Kevin, mladi Slovenac, samo 13 godina, jedan od najvećih talenata Europe definitivno. Već ima jake sponzorske ugovore, već je postizao dobre rezultate po snažnim europskim i svjetskim natjecanjima i čast je da je ovdje. Sjetit ćete ga se za par godina. I sad se trenutno finale vozi, dečki odlično voze, pa pretpostavljam da su dosta zagrijani, da njima nije vruće. Jedini naš predstavnik je, dakle, Vid Barić. Kako se snalazi u samom finalu? Pa lijepo, dobro mu ide, ali stvarno konkurencija je veoma jaka. Što ti misliš od njih, koji će biti najbolji? Nate Ferjan, 90% Slovenac, stvarno ima dobrih trikova. Dakle, evo nas sada ponovno nazad. Čuli smo evo što je rekao Toni Jelinić, bio je jedan od naših natjecatelja, evo komentar njegove vožnje. Dobro je vozio, ali nažalost tek je počeo raditi trikove pred kraj samih kvalifikacija, tako da nije ušao u finale, mislim da je bio 10. na kraju, ali bio je blizu. Za drugu godinu je, nadamo se da će uspjeti. Evo, Tim Kevin je jedan odličan trik, stvarno, dečko jako dobro vozi, za svoje godine pogotovo. Erik Harc iz Slovenije, znači on je ušao u sviču, što bi se reklo, sa svojom stražnim nogom, znači neprirodno, teže i za takve trikove se dobivaju obično više bodova. Vojtek, Poljak, imao je boljih trikova. Ja, posljedno je bio odličan prošle godine, evo nam sada još jedan puta Vida Barića.
Ovo je bilo dosta jako što je sad Vid Barić napravio. Je, vrlo dobar trik jer je napravio nekoliko promjena na samom elementu, bio je stabilan, nešto je sišao ranije sa elementa, ali za ovaj trik je dobio popriličan broj bodova, da. Tebi Matija, dakle, hvala lijepa na našem gostovanju i evo kao što znamo ti odmah putuješ dalje, putuješ prema Sarajevu i to čemu? Tako je, u sklopu Hrvatske snowboard reprezentacije imamo natjecanje na Bjelešnici sljedećeg vikenda i putujemo na pripreme, tako da bit će zanimljivo. Hvala ti lijepa i hvala ti na gostovanju u našem studiju Žilet Carnival Sessiona.